I ovo je vijest. Januš Bugajski je jedan od nekoliko ljudi na svijetu koji zna šta se dešava i šta će se desiti i to javno u komandićima saopštava, pa ko prepozna. Za CD i Face kratko objašnjava da ga je više strah od unutrašnjih napada u Bosni i Hercegovini nego li vanjskih na Bosnu i Hercegovinu, misli na oružane. Ekskluzivno sa Jasminom Miloševićem. Dobro poznajete prošlost i sadašnjost Bosne i Hercegovine. Kako vidite sadašnjost i budućnost zemlje? Pitam se koliko će vremena uzeti dok Bosna i Hercegovina dostigne kandidatski status, a mislim da će proći godine do tog trenutka. Imate primjer Albanije koja je i pored provedenih brojnih reformi, koji su označene veoma uspješnim, i dalje i pored pohvala nije dostigla uslove koje je Evropska unija i koji su pomjerani do unedogled. Nećete dobiti pozivnicu u Evropsku uniju sve dok to ne ispunite. I u slučaju Bosne i Hercegovine je tako jer ste zaglavljeni u vremenu i prostoru. Previše ste fokusirani na etnonacionalne entitete specijalnih interesa. Bosna i Hercegovina je samu sebe uvalila u rupu koju je sama iskopala i sad se ne može izvući iz nje. Presuda u slučaju Karadžić će se desiti krajem ovog mjeseca. Kako će ova presuda utjecati na budućnost Bosne i Hercegovine? Nešto se mora dogoditi u slučaju Karadžić. Mislim da je ovo veoma važan simbol za međunarodnu zajednicu, da iako nisu mogli spriječiti da se desi, onda da mogu osuditi nekog za genocid ili barem za pokušaj genocida. Mislim da je važno da on bude osuđen i da bude stavljen iza rešetaka za ostatak njegova života. U proteklim mjesecima smo vidjeli barem verbalne sukobe na relaciji Hrvatska-Srbija, Srbija-Bosna i Hercegovina, a tu je i ona vojna komponenta. Kako gledate na to i kakvi će efekti biti na Balkan? Hrvatska je danas dijelom Evropske unije, ali i dio NATO-a. Zato bi svaki sukob s Hrvatskom uključio i sukob sa NATO-om. Ne mislim da bi jedna zemlja željela pokrenuti rat tamo. Problem se ipak nalazi u Bosni i Hercegovini i to na unutrašnjem planu. Frustracija ljudi koji žive u BiH može biti manipulirana u tom smjeru da se pokrene oružane borbe ili nasilje u zemlji. To je ono što me brine. Ne brine me mogućnost međudržavnih ratova koliko me brine mogućnost unutrašnjeg sukoba koji bi kasnije uključio i neke vanjske sile. Upravo ste spomenuli frustracije. Predsjednik RS-a Milorad Dodik stalno prijeti referendumima, bilo sudskim, bilo onom o cijepljenju. Mislite li da bi se oni mogli desiti u budućnosti? Da, mislim da bi takvi potezi mogli izazvati reakciju s druge strane. Znate, legitimnost RS-a nije priznata od velikog broja Bošnjaka, posebno onih čije su porodice stradale u istočnim dijelovima zemlje. Zato mislim da bi njegove prijetnje referendumom ili njegovo održavanje mogli prouzročiti tenzije i nasilje, pa čak i rat u punom smislu te riječi unutar zemlje. Igranje sa referendumima i državnošću je prema mom mišljenju veoma opasno. U isto vrijeme na sceni imamo i Rusiju koja preko Vučića i Dodika pokušava izvršiti utjecaj na Bosnu i Hercegovinu, Srbiju i Balkan. Mislite li da bi oni mogli igrati važnu ulogu u dešavanjima? Oni već igraju ulogu. Njihova glavna namjera je da zaustave napredovanje ovog regiona prema zapadu. To je slično onome što rade sa Ukrajinom, jer to znači da ako postanu dijelom Evropske unije, onda i postaju i dijelom NATO-a. To bi onda spriječilo Putina da vrši uticaj na te zemlje, bilo da je to politički, ekonomski ili bilo kakav drugi vid uticaja. On se danas igra s potencijalnim konfliktima, igra se sa srpskim nezadovoljstvom i ljutnjom prema NATO-u, igra se sa korupcijom i podmićuje političare, igra se s njima i preko kosovskog pitanja koje je veoma važno za Beograd. Sada također igra i sa Makedonijom. Makedonija je, kako znamo, sada zaglavljena zbog grčkog veta. On se igra sa svim što mu dođe do ruke. U slučaju Bosne i Hercegovine smo vidjeli da se igra sa pitanjem RS-a. Putin želi da srpsko stanovništvo bude produžena ruka ruskih vlasti na Balkanu. Da su Srbi dovoljno pametni, posebno oni u Beogradu, oni nikada ne bi dozvolili da budu korišteni i manipulirani na taj način od strane Moskve. Ali kao što znamo, srpski lideri nekada nemaju dovoljno mudrosti.